Prijepor oko Ljetnikovca Crijević-Pucić na Jenjava. Istekom ugovora simfoničari su očekivali povratak u prostorije Ljetnikovca, no to se nije dogodilo. Rektorica sveučilišta tvrdi kako su od grada prije više mjeseci tražili produženje ugovora. Nismo dobili bilo kakav pisani odgovor i mi to tumačimo naravno kako pravna služba kaže sukladno zakonu o obveznim odnosima da je prešutno obnovljen zakup. Grad se opravdava neriješenim pitanjem vlasništva. Dok god se to ne razjasni, dok ne znamo da smo mi 100% vlasnici koji možemo onda donositi odluke, sveučilište ostaje do daljnjega tamo. Znači, nećemo poduzimati nikakve radnje. Naime, u tijeku su sudski procesi zbog uloženih žalbi na vlasništvo orkestra nad Ljetnikovcem. Ipak, za simfoničare situacija jasna. Pa, Dubrovački simfonijski orkestar je vlasnik Ljetnikovca Crijević-Pucić i u dogledno vrijeme očekujem da ćemo i ući u naš prostor. Suradnja sa sveučilištem svakako, ali ne način da razvoj sveučilišta sprječava razvoj Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Milat napominje kako je slanica u kojoj orkestar zimi održava probe i koncerte neprekladna za takve događaje te narušava opći dojam Dubrovnika. Naš orkestar se treba širiti, naš orkestar treba biti nositelj glazbenog dijela dubrovačkih ljetnih igara. Na posljedku pokazali smo prošle godine da odlaskom u svijet na turneje možemo raditi, ali ovo je vrlo mali orkestar i za svaki orkestar bitno je imati prostor, normalno financije, ali i političku volju onih koji vode grad. Vlahušić je suglasan kako je prostor za simfoničare prijeko potreban, no ne obećava brzo rješenje. Čak i da odlučimo da orkestar se vrati nazad i da treba raditi kompletno preuređenje Crijevića Pucića nazad, opet traju godine, vremena, projekti, suglasnosti konzervatora, akustika, porujanje, svega onoga što nove tehnički zahtjevi dozvoljavaju. Za sad je optimalno tek obećati skoru izgradnju sveučilišne knjižnice i koncertne dvorane u dvorištu Interuniverzitetskog centra, zaključuje gradonačelnik.